Draga braćo i sestre, vjerujem da se svatko od nas jučer najprije zapitao, a gdje je Bog? Gdje je ona obična čovječnost izgubljena? Gdje se pravda ugušila? Plakali smo. Zašutjela je Hercegovina, zanijemila je Bosna, utihnula je Hrvatska kao najtužnije udovice koje oplakuju najmilije. Djeca i starci su nam plakali. Šutnja nam se nametnula kao jedini govor u kojem se može nešto suvislo izreći. San nam na oči nikako nije dolazio. Mučnina u duši i u srcu zahvaćala je naše biće. Nepravda je pustila svoj uzdah i krik koji se do neba čuo i još odzvanja. Starozavjetni pisac Sirah ovako piše da bi nas ohrabrio. Sine moj, ako želiš služiti Gospodinu, pripravi dušu svoju na kušnju. Učvrsti svoje srce i budi jak i ne nagli kad napast dođe. Prioni uz Boga i ne odmeći se da bi bio slavljen na svoj posljednji dan. Primi sve što te stigne i budi strpljiv u nestalnosti svoje bijede. Jer kao što se u vatri kuša zlato, tako i odabranici u peći poniženja. Vjeruj u Gospodina i On će ti pomoći. Kroči pravom stazom i uzdaj se u njega. Hvala ti, starozavjetni Sirače, jer čini mi se ti nam jedini možeš razgaliti srce Božijom porukom. U peći poniženja smo se našli. Vatra planti koju sotona podjaruje. Ali mi ovdje okupljeni kročimo stazama Gospodnjim, jer smo narod koji nikada nije pred vatrom zla spalio svoje vrijednosti. Okupili smo se u ovako velikom broju ovdje na Kočerinu moliti za dušu pokojnog generala Slobodana Praljka. Katolička crkva nikako ne može prihvatiti način samoubojstva kao opće prihvatljiv. Život je Božji dar i tako ga treba promatrati od začeća do prirodne smrti. No kao ljudi u kontekstu vremena u kojem jesmo i u kontekstu ove situacije možemo razumjeti i pokušati ući u tajnu i trenutak tog svjesno učinjenog čina našeg pokojnoga Slobodana. Netko ga je nazvao posljednjim hrvatskim samurajem. Izabrao je smrt kao što je bira svaki samuraj. Kad god je izbor između života i smrti, Bushido kodeks ponašanja od samuraja zahtijeva izbor smrti. Drugi rekoše, to je junak koji je kao redatelj publici poslao dramatičnu poruku. Kao protagonist je praizvedbom završio svoj nastup. Što osobno vidim i doživljavam iz čina da je jedan ratnik, general, neustrašivi bojovnik pred auditorijem cijeloga svijeta i kamerama cijeloga svijeta izdahnuo i izabrao smrt. Vidim poveznicu s tim svjetskim kamerama i televizijskim izvješćima koji su bešćutno, bez imalo pijeteta promatrali kako nevini ginu, kuće se pale,
agresija se zbiva ovdje na našim prostorima. Šutjeli su tada bjelosvjetski voždovi i moćnici, promatrajući kataklizmu rata i mučne zločine koji su se pred njihovim očima zbivale. Šutke su promatrali patnju Vukovara, Škabrnje, Srebrenice, Mostara, Sarajeva, središnje Bosne i da nabrajamo do bola. Gledali su kao u akcijskom filmu bez imalo osjećaja da zaustave agresiju. Ginuli smo pred njihovim hladnim srcima, bezosjećajnom politikom i medijskim spektaklom njihovih kamera. Umrijeti pred istim tim kamerama izabrao je i general Praljak. Neka promatra svijet kako heroji hrabro daju život za svoje ideale. U svijetu kad su ideali postale iluzija, a idoli probitak stil života. Stječe se dojam da je general duboko proživljavao stanje domovine koju je u pjesmi izrekao Antun Gustav Matoš. Na vješalima suha kao prut, na uzničkome zidu srama, pod njom crna zločinačka jama, ubojstva mjesto tamno kao blud. Jer Hrvatsku mi moju objesiše ko lopova, dok njeno ime briše za volju ne znam kome žbir, neprijatelj uzama. Draga braćo i sestre, dragi vjernici, dragi domoljubi, dragi bogoljubi, kad već spominjem starozavjetnog Siraha, on je jasno rekao što rastužuje njegovo srce. Ovo je Božja riječ. Dvoje rastužuje moje srce i gnjev me hvata, kaže Biblija, kad ratnik stari u bijedi i kad se preziru ljudi umni. Upravo se to zbiva. Mnogi nam ratnici u bijedi stare, bez da im iskažemo dolično poštovanje, a preziru se ljudi umni i pametni, kao što je bio i lucidni genijalac, pokojni Slobodan Praljak. Boli činjenica, srce jeca, da su nam ratnici branitelji teret i za njih se teško i s prigovorom nalaze sredstva. No istodobno se novac pruža onima koji ruše vrijednosti domovine koju su gradili i slobode koju su životima tkali. Kao da je došlo vrijeme da su rušitelji, izdajnici, mrzitelji svega hrvatskoga dobro došli, a branitelji koji su se borili protiv zla su smetnja i vrući politički krumpir za svaku vladu, uglavnom koja je dosad vladala. Ali mi znamo puno više od onoga što nam je na zemlji potrebno. A to je sljedeće što nam Bog poručuje. Bog vas je u dlanove svoje urezao. To je popis vječna knjiga. Krvlju ste ispisali poruke našoj domovini. Zato, dragi branitelji, dragi bojovnici, ako vas nisu popisali i zapisali, ako su vas prešutjeli, u Božije ste dlanove zapisani, a krvlju ste taj potpis opečatili. Izvješćuju da je tijekom presude Slobodan Praljak čitao Šekspirov sonat Umoran vapijem za smrću. Kao da slušam tolike branitelje koji nama fratrima dolaze nasloniti se na naše srce, koje još uvijek koliko toliko ima osjećaja za ranu onih koji su ginuli za nas. Umoran vapijem za smrću. To je Slobodan Praljak poručio u ime tisuća onih koji su zapravo emotivno umrli, samo među nama žive
i hodaju kao znakovi jednog vremena. A Šekspir u tom sonatu zapisa: umoran vapijem ja za smrću trajno, kad vidim prava zaslugu u bijedi i jedno ništa odjeveno sjajno i čistu vječnost čija riječ ne vrijedi i zlatnu čast na krivo datu mjestu i djevičansku čednost kao drolju i savršenstvo ukaljano često i moć što slabost uzimaju volju i znanje što mu vlasti vežu usta i ludost koja nadzirat um zna i iskrenost što tek je glupost pusta i dobro što je rob u službi zla, umoran, rado u smrt bih i tamu, kad ljubav ne bih pustio da živi samu. Mi ne možemo, braćo i sestre, prešutjeti činjenicu da imamo one koji su nam uzori i putokazi, ali imamo, nažalost, i one koji su sramota i sablazan. Zovemo ih izdajnicima, kao da su mišljenja cinkaroša i izdajica postala mjerilo naše časti. I je li onda čudno što najbolji među nama ne žele s takvima ići na korito, pa radije biraju smrt nego život utjelovljenih uhljeba? Smrt Zvonke Bušića Tajka, smrt Slobodana Praljka je krik koji mora odzvoniti u srcima i umu svakoga iskrenoga domoljuba. To je krik na koji moramo dati odgovor. Zašto nam heroji radije biraju smrt nego život s nama i život u domovini koja je postala privatna igračka pojedinaca i neodgovornih otuđenih politika? Nećemo mi, jer mi kršćani to ne činimo, klicati izdajnicima riječi prokletstva, ni ono da izdajnici mira nemaju, nego ćemo ih pozvati na obraćenje i običnu ljudsku čestitost. Pozvat ćemo vlasti s obje strane granice da prestanu judinim poljupcima izdavati nacionalne interese, obespravljene ljude i na rub nemoći i srama dovedene stanovnike ovih naših prostora. Pozivamo i prozivamo u ime živoga Boga da budu spremni činiti žrtvu i da bar malo pokažu srca i dostojanstva. Mi kao vjernici znamo, kao što nas Sveto pismo poučava, nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi, Gospodine. Ovaj svijet nam neće dati utjehu, nego mač boli koji je razdirao i Marijino srce kad se suočila sa strahotama onih koji su na vlasti. Pilati ovoga svijeta koji peru ruke od istine i pravde kako bi zadobili moć i slavu ovoga svijeta, narojili su se kao pčele. Na sve strane zuje, ali jedino meda ne donose. Pozvati je takve da odu u kupalište Siloam, oprati se od svojih grijeha i opačina, ono biblijsko kupalište Siloam gdje je slijepac progledao, oslobodio se prošlosti i opačine da bi mogao vidjeti stvarnost, vidjeti mrak i onda upaliti svjetlo u tegubnim trenucima našega naroda. Bez čišćenja, bez kajanja, nema novog početka. Novi početak nije politička volja, niti bilo koja deklaracija, nego odluka srca. Gdje nam je nada, draga braćo i sestre? Naša nada je u kulturi života, u čuvanju naših vrijednosti i vjere na ovim prostorima. Da nam ovaj zapad koji nam je upravo presudio ne bude mjerilo
našeg prosperiteta, uspjeha i probitka. Ne želimo ništa od onih koji nepravdu ustoličuju, a sramoti se dive i perverziju u zakone unose. Mi nećemo takvu Evropu. Ova Hercegovina ne želi tako. Mnogi kažu da je po svome habitusu, po svome kurikulumu vitae, pokojni general Slobodan Praljak ne samo podsjećao na filozofa Sokrata, nego je bio uman poput njega. A trenutak u kojem Sokrat svoj trenutak smrti opisuje, kaže: trenutak odlaska je došao i mi se razilazimo. Ja da umrem, a ti da živiš. Koji put od ova dva je bolji, samo Bog zna. Stalno neki moraju umirati da bi mi živjeli, a zapravo je Isus najzornije to pokazao. Ja vidim nadu, jer nisu nas nikada uspjeli porobiti oni koji dolaze mačem mržnje. Mi uvijek molimo i molit ćemo da se ti mačevi pretvore u plugove. Mi ćemo moliti i očekivati psalam 126. Vrati, Gospodine, sužnjeve naše ko potoke Negevske. Oni koji siju suzama, žanju u pjesmi. Išli su išli plačući, noseći sjeme sjetveno, vraćat će se s pjesmom, noseći snoplje svoje. Naše suze neće biti uzaludne. Te suze i kapljice krvi škropile su naša hrvatska područja i na njima su nicale nove mladice kao iz panja Jesejeva, jer mučeništvo je znak i predukus novih kršćana. Kao što sam počeo sa Sirahom, s njegovim riječima ohrabrenja ću i zaključiti. Vi što se bojite Gospoda, nadajte se dobru, vječnoj radosti i milosti. Pogledajte prošla pokoljenja i vidite, je li se ikada postidio tko se uzdao u Gospodina? Je li ikada ostavljen tko ga se ustrajno bojao? Je li ikada prezren koji ga je u pomoć zvao? Ta Gospodin je sućutan i milostiv. On oprašta grijehe i izbavlja u danima nevolje. Jao strašljivim srcima i lijenim rukama i grešniku koji hodi dvama stazama. Poruke su jasne. Ne želimo hoditi dvijema stazama, nego Bože tvojom, jer si Isuse rekao: ja sam put. Biraj, hrvatski narode, Božji put. Budi sućutan i milostiv i nemoj biti strašljiv. Ne boj se, stado malo. Amen.